Republike Hrvatske i molim doktoricu Maju Grba Bujević da nas upozna s najnovim podacima. Maju, izvolite. Hvala, gospodine ministre. 6 je novo oboljelih osoba u 24 sata u Republici Hrvatskoj, čime smo došli do broja od 2125. Do sada je ukupno testirano 41.930 osoba, a od toga u zadnjih 24 sata 877. Hospitaliziranih imamo 9 manje, što znači da se 195 osoba nalazi na bolničkom liječenju, a od toga je na respiratoru 13 pacijenata. Ukupan broj ozdravilih u Republici Hrvatskoj je 1641, što je novih 40 oporavljenih u 24 sata. Iz bolnice smo ukupno otpustili 630 osoba, a doma je ozdravilo 1011 osoba. U samoizolaciji se nalazi 18.081 osoba. Nažalost, jedna osoba je preminula u klinici za infektivne bolesti u Zagrebu. Ukupan broj preminulih u Republici Hrvatskoj je 86. Toliko od mene za sada. Hvala Majo. Evo, ja bih vas samo želio upoznati sa time da proces donošenja odluka, preporuka Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo vezano za početak sljedeće faze ide u skladu sa svim što je planirano, a s obzirom na povoljnu epidemiološku situaciju i danas ćemo donijeti dvije odluke koje se odnose na daljnja popuštanja u specifičnim djelatnostima. Jedno je da ćemo omogućiti rad autoškola, budući da je Hrvatski zavod za javno zdravstvo pripremio posebne preporuke i upute za njihov rad i one će biti objavljene tijekom dana, a također i stavlja se izvan snage odluka o postupanju i primjeni karantene i kućne izolacije za vozače teretnih vozila međunarodnog transporta za vrijeme proglašene epidemije bolesti COVID-19 i u tom smislu će Hrvatski zavod za javno zdravstvo izraditi posebne preporuke kojih bi se vozači kamiona trebali pridržavati u međunarodnom transportu. Evo, hvala vam lijepa, a sad možete postavljati pitanje. Molim. Pa danas. Martina Klajić, Hrvatska televizija. Prvo pitanje, o kojoj osobi je riječ, dakle, je li ova koja je preminula, dakle, je li riječ o starijoj osobi, je li riječ o osobi koja je sa kroničnim bolestima? I drugo pitanje je možda za gospodina Capaka, stanje na Braču. Dakle, čuli smo da je pacijent se liječio u KBC u Split, došao na Braču, ostvario mnoge kontakte. Kakva je situacija, jeste uputili epidemiologe dolje? Dobar dan. Ovako, gospođa 49. godište je bila sa cijelim nizom kroničnih bolesti, tako da nažalost, iako smo i mi se svi skupa dugo trudili, ona se dosta držala, nije se uspjela izvući. Dakle, cijeli niz kroničnih bolesti je doprinio smrtnom ishodu. Dobar dan vam želim. Više manje ste sve rekli. Dakle, radi se o jednom pacijentu koji je bio u bolnici u Splitu. Vratio se kući u Nerežišće. I više sugrađana ga je posjetilo. I od tih osoba koje su ga posjetile, jedna je sada pozitivna. U međuvremenu je taj pacijent preseljen u dom na otoku Braču. A epidemiolozi su naravno odmah, doktor Šerić se odmah javio, obavio je sa svima razgovor i uzeto je 40 brisela iz predostrožnosti. Dakle, većina njih nije bila u bliskom kontaktu sa gospodinom, niti sa dvoje ljudi koji su ga odmah nakon što se vratio na Brač posjetili. Međutim, iz predostrožnosti svi oni koji su bili u blizini, svima je uzet bris da se ta situacija stavi pod kontrolu i naravno stavljeni su u samoizolaciju oni koji trebaju i rekao bih da je situacija pod kontrolom.
Dobar dan, Valentina Bauz, Dnevnik Nove TV. Evo, od ponedjeljka kreće rad ugostiteljskih objekata. Hoćete li popustiti nekim zahtjevima ugostitelja koji prije svega recimo traže da dio gostiju može biti unutra, da nema nekih strogih ograničenja što se tiče sjedenja za stolom, da se radi do 23 sata? Ima li tu nekakvih novosti, hoće ipak biti nešto malo blaže? Dakle, očito je prvo potrebno da kažem informaciju da je danas tijekom prije podneva objavljene su upute za rad ugostiteljskih objekata, dakle i kafića i restorana i onih koji su samostalni restorani i oni koji su u sklopu objekata za smještaj. Rekao bih da se ne radi o nikakvom popuštenju, nego se naprosto radi o tome da imamo povoljnu epidemiološku situaciju i da možemo krenuti u rad ugostiteljskih objekata. A mi smo naravno propisali stroge epidemiološke mjere koje se tiču higijene i fizičkog distanciranja i dezinfekcije nakon svakog gosta. I nema tu, rekao bih, nekakvih spornih elemenata oko toga, o tome već dugo razgovaramo i sve je ostalo onako kako smo rekli, nego ima samo jedna razlika, a to je da je bilo rečeno da će se pustiti samo ugostiteljski objekti koji imaju terase. Međutim, s obzirom da mi imamo jako puno ugostiteljskih objekata koji nemaju nikakve terase, posebno tu mislim na restorane i na restorane koji su u sklopu malih hotela, malih obiteljskih hotela i hotela na našoj obali, donijeta je odluka da će se pustiti u rad i oni objekti koji nemaju terasu, dakle unutra će se normalno također moći posluživati hrana, s time da smo napravili raspored stolova, dakle stavili smo distancu među stolovima i distancu između osoba koje sjede za stolovima. Znači li to da oni koji imaju i terasu i unutra će moći raditi i na terasi i unutra? Tako je, dakle to se odnosi i na one koji imaju terase, može se vani funkcionirati, a može se i u zatvorenom prostoru. Evo, moje drugo pitanje također za vas vezano je za slučaj u Vinkovcima. Imali smo jednu pacijenticu koja je bila pozitivna na COVID, došlo je do poboljšanja zdravstvenog stanja, puštena je kući, radi se o starijoj osobi, pa je onda naglo pogoršano stanje, pa se pacijentica vratila u bolnicu. Sad samo moje pitanje je da li bi zapravo trebalo te pacijente ostaviti na bolničkom liječenju ako ima kapaciteta da se oni liječe u bolnici sve dok ne ozdrave? Hvala za to. Općenito, svi bolesnici koji leže u bolnici i sa zaraznim bolestima i sa kroničnim bolestima, kada dođe do poboljšanja, većinom se otpuštaju doma. Dakle, nije najsigurnije uvijek biti u bolnici. U bolnici možete dobiti i bolničke infekcije. Jedan dio ljudi koji su umrli od COVID-a, osobito u jedinicama intenzivnog liječenja, su umrli od bolničkih infekcija. Dakle, od bakterija koje su otporne na različite antibiotike, a možete ih steći u bolničkim sredinama. Dakle, uobičajeno je ne samo za COVID bolesnike, nego za sve bolesnike kada se oporave i kada su u onoj fazi da mogu imati skrb doma, da se otpuštaju doma. Rijetko kad se otpuštaju 100% izliječeni ljudi, obično uvijek još treba nešto dana da se oporavite i da budete bolje. I to je princip koji se držimo u bolnici upravo zato da bi se spriječile bolničke infekcije i slično. I to nije ništa neuobičajeno da određenog postotka ljudi kojima dođe do poboljšanja se može dogoditi do pogoršanje, opet bilo da se radi o infektivnim ili nekim kroničnim bolestima. Tako da je to uobičajeni postupak i može se dogoditi da dođe do pogoršanja. Tamara Vanikovićhina, pravobraniteljica za djecu, danas je pozvala Ministarstvo obrazovanja i Agenciju za odgoj da razmotre svoju odluku o zabrani natjecanja za učenike u sportu, znanju i tako dalje, ako naravno to epidemiološke prilike dozvoljavaju. Time je na neki način podržala i peticiju roditelja koji su se okupili na taj način, pa evo, da li su epidemiološke prilike takve da je to moguće izvesti? Hvala na tom pitanju, ja se moram malo o tome informirati, jer ne znam sve detalje. Ja bih rekao da kad se radi o natjecanjima, da to onda iz više drugih škola, iz drugih gradova, iz drugih županija dolaze djeca na jedno mjesto gdje se to natjecanje obavlja. Sad ne znam, može biti gradsko, županijsko, državno i tako dalje. Mislim da se moram malo šire o tome informirati da bi mogu dati neku epidemiološku ocjenu te situacije.
A što se tiče znanja, slična je situacija, dakle opet se test znanja se provodi vjerojatno u nekom zatvorenom prostoru, dolaze djeca iz više dijelova Hrvatske, tako moram se malo o tome informirati da bi vam mogao preciznije na to pitanje odgovoriti. Ivana Franić-Ertel, govorili ste jučer o propusnicama, da ćete idući tjedan razmišljati možda i o njihovom ukidanju. Koji se sve parametri trebaju ispuniti da se propusnice ukinu? Prije svega povoljna epidemiološka situacija. Kao što znate, u zaključku vlade je upravo konstatirana da će se taj sustav razmotriti do 11.5. i tako će i biti. Jer bi to značilo manji broj zaraženih nego sada? Što bi to konkretno značilo? To bi značilo nastavak ovog povoljnog trenda i ovisno o tome mi ćemo donijeti odgovarajuću odluku koja može ići prema potpunom ukidanju. Još jedno pitanje za gospodina Capaka. S obzirom na sadašnju situaciju, rekli smo da je povoljna, mali je broj zaraženih. Ako bi izbori trebali biti u ovom trenutku, bi li se oni u sve mjere opreza mogli održati? Da, odgovor je da. Pitanje za gospodina Capaka vezano uz Brač, da se vratimo kratko. Je li imate informaciju o dvije zaražene osobe ili tri od početka koronavirusa? Dalmatinski portal piše o trećoj osobi i nisam shvatila kad ste govorili da je ta zaražena druga osoba vraćena u dom. Kakav dom? O čemu se to radi? Ne, nije druga zaražena. Dakle, inicijalni pacijent je ležao u bolnici u Splitu. Sa njim su u kontaktu, dakle za njega se ne zna da li je pozitivan ili ne, ali uzet mu je bris, dakle to ćemo znati za nekoliko sati dok se završi analiza. Ali je pretpostavka epidemiologa da je to inicijalni pacijent i da se osoba koja je pozitivna, koja je dokazan pozitivitet, zarazila od njega, jer ta osoba nije nigdje odlazila sa Brača, gdje kao što znate povoljna epidemiološka situacija nema oboljelih. Dakle, pretpostavka je da je osoba koja se vratila iz bolnice primarni pozitivni, ali za to još nemamo potvrdu. A isto tako postoji još jedna sumnja koja je također bila u kontaktu sa tom osobom, ali nemamo još potvrdu laboratorijsku. To ćemo kroz par sati znati, pa ću vas puno detaljnije o tome moći izvijestiti sutra. Gospodin Božinović, pitanje za vas kao potpredsjednika vlade. Pet župana do sada se javilo da se protive vraćanju djece u škole, napravili su ankete u vrlo niskim promilima. Kažu da bi se djeca vraćala u škole, u neke uopće ne. Razmišlja li vlada o revidiranju te odluke? Pa ja sam upravo došao sa sjednice vlade gdje je vlada donijela posebnu odluku vezanu za otvaranje škola i ja vas pozivam da popratite ono što su na točki posvećena toj temi kazali i ministrica Divjak i predsjednik vlade, a vjerojatno će kolegica Divjak nakon sjednice vlade dati dodatna objašnjenja vašim kolegama. Azra Šlaganin je FM za primarijusa Capaka vezano za ugostitelje, odnosno za catering službe, budući da će s radom krenuti ugostitelji i znači li to da kreću i catering službe u velikim salama ili će se čekati da se odobre baš slavlja, da se krene s njihovim radom? Hvala. Dakle, mi smo catering je radio i do sada, s time da se radilo u isporuci ili dostavi hrane. A što se tiče organizacije slavlja, odnosno cateringa za veći broj ljudi, to moramo malo detaljnije propisati kako i na koji način će se to raditi. Dakle, rekao bih da bi nam, da će nam ovaj smjer biti ovo što smo napravili za druge ugostiteljske objekte, ali ovo je ipak drugčiji tip rada, pa trebamo to malo posebno propisati. Hvala vam lijepa. Jesmo dobro shvatili autoškolu isto danas? Danas. Samo da potpisam. Dobro. Znači, sutra mogu kao početi raditi. Dobro.